bitch. Beograd, Beograd, znači i drugi dijelovi, znači Beograda, znači koji su, evo ga i onaj most zvanični koji se, želimo da vidite, eno ga tamo u daljini. I tako je, idemo sada dalje. Evo ga ljudi, Beograd po danu. Vidjeli ste ga po noći, vidjeli ste da je to sve super i sve to je lijepo. Po noć? I evo ga, Beograd po danu. Kao što vidite, sve nam je super, sve nam je dohvat u ruke, sve je tu lijepo, ovaj, ljudi su krasni, ljudi su, jako sam sretan što je ovdje, su ljudi predivni i hvala im na svemu što rade za nas i što nam uvijek pomogu, što nam uvijek su nam dohvat u ruke, pogotovo naš Penko Delić i ostala kompanija koje su nam. Danas će nam te vidjeti jednog vaterpolista koji, ako se bude htio snimati, gospodin Manojlović. Da se vidi! A, da, evo i te, ću mu kazati. Evo ga, normalno sad je tu malo gužva. Jer tu je uvijek neka gužva. Ovo jako ide gdje mi idemo. Krasni ljudi, super ljudi, evo idemo provedemo kod gazele, preko djel živu nizu gazele. I evo se jedan način to što vidite. Ali drugačije nego po noći. Sada neće biti kivija, neće biti džaleta. Ljudi odmaraju, ipak je subota, idu dalje. Noć ih je, noć ih ovdje spošenu avanturu, ovaj, u sceni, u XO, moram priznat da mi je jako lijepo bilo kad smo bili, ali evo, znači sada vidimo kako to Beograd izgleda. Ovaj. Sad ćemo proći pored jednog nelegalnog nasilja, znači nelegalnog nasilja u Srbiji, zapravo u Europi. To je blizu, se spušta na bulevar Koste Nađa. Tamo vam je, znači, evo, sad smo blizu gazele, tu je hitna pomoć, tu smo... Ja idem u hitnu pomoć, evo! Mala Hrvatica glumi da je bolesna, da ne znam na hitnu. Kad je boć smo guzio da bi se derao. Evo, vidite. Znači, to vam je sve Beograd, znači, to vam svega ima. Krasnih ljudi, normalno ima i kantena kao svuda i evo ga banjica. Znači tu je bazen gdje se kupaju ovaj, moji dragi partizanovci. Pozdrav svim partizanovcima od Bariša Petrovića. Ovaj, moram priznati da me samo najljepše sjećanja vraćaju sa banjice jer ovaj, je bilo lijepo na ovaj, Partizan volim jer je jedan veliki predsjednik bio ovaj predsjednik Partizana, a ujedno i naš predsjednik države, naš predsjednik pokojni Buši. Zato volim ovaj Partizan, a volim ja, meni to uopće nije važno. Krasni ljudi znam koji navijaju isto za Zvezdu, ali ovaj Partizan mi ipak malo draži. Jer Partizan je ovaj, ipak... Hoćemo raditi tamo što hoćemo. Baš to želimo, ali možemo se družiti s ljudima krasnim kao i sa delijama, ali to je već njihova stvar koju se mi ne želimo miješati. Nemojte zatvarati. Koje mi imamo ovaj, samo krasne sjećanja iz Beograda, uvijek kad smo bili, nikada nije.
neka nas ništa nije unesrećilo ili ne daj Bože da nam je bilo loše. Znači ne može se reći da nam je bilo uopće loše jer ovdje je stvarno ono sve. Meni je bilo loše u Osijeku. Evo ga. Kao što vidite, moje dijete jako je zbog mene. Ja sam jako sretan zbog toga. Nekad malo digne tlak zbog toga, ali ja sam sretan što ona mene jako voli i što je... Evo sad je u Beogradu, htjela je doći vidjeti Beograda, evo vidjela je malo Beograda. Sad ću malo više vidjeti i podružit ćemo se ovdje sa krasnim ljudima, vidjet ćemo koje ćemo uspjeti vidjeti i koje ćemo uspjeti posjetiti. Jer, hvala Bogu, tu znamo dosta ljudi koji su jako krasni ljudi, koji su nam pomogli mnogo stvari i mnogo su nam omogućili su, na primjer, bili smo na primjer, na jednoj momačkoj večeri, pozdrav Tomislavu Gradskom, mom sinu, sinu, tako zove, samo li sin, ali bili smo njegove momačkoj i tu je, bila je ludnica, bili smo u ovome Cassini by Community, bila je atomski, znači, pozdravljam sve dječke iz Cassine, jer Cassina je isto dobar disco, znači, ali naš XOXO, i ova naša scena. Znači, Beogradu nikad nije bio u lošem sjećanju, hvala Bogu, odvijek smo mogli vidjeti nešto više i dati nešto više nego što smo tražili. I kao što vidite, ovdje je ludica, znači ovo je sada gužva do onaj do Bovle, tu sad evo mi još malo silazimo, hvala Bogu. Jer ovdje stvarno propisi su samo za one koji se valjda jedini boje zakona i ono pozdravljam onog taksista ako mi kad ga bude čovjek vidio. Jedan čovjek ne može vjerovati da koji sve dobio vozačku i ko sve vozi po Beogradu i to sve. Ali evo, mi se vozimo iz autoškole, ne znam zašto, ali evo, mi ćemo ih obići. Znači, ovdje prometni znak koji valja znači samo za ljude koji se ono boje, ne znam, nečeg. Ja se bojim paukova. Evo, mala Hrvatica se boji paukova. Ali ovdje ko se boji zakona, valjda je to samo par ljudi u Beogradu koji se boje. Tu vam ide, znači sve vam je ovdje određeno nekom životu koji je u Hrvatskoj stvarno nemoguć. Jer ovdje ljudi uživaju i imaju svega i onda kao takve oni mogu tu sve i dobiti i željeti i htjeti i to sve. Znači, ne mogu vam pisat Beograd, kad sam se vozio iz Leskovca sa taksistom koji je jadnik, to moj drugi put da je obilazio Beograd. Treći, pošto je Leskovac, ja nisam ni znao da je toliko udaljen od Beograda, ali samo je udaljen, Šumene samo je udaljen 270 km od Leskovca i to je bio malo put, malo veći. Kao što vidite kod mene na Facebooku. Prvo vozali smo se od Leskovca do Beograda. Zapravo ne, do Erdutske granice smo se provozali i bilo nam je krasno i i moram priznat kad vi vidite to sve. Znači bili smo u Francuskoj, bili smo svuda, vidjeli smo svašta i ono svega smo se naslušali i vidjeli. Ali znači kad vi pogledate to Beograd iz nekog drugog kuta, znači to mi je jedan grad kao i Zagrebu tu nije tako jako izraženo. U Zagrebu su ljudi malo drugačiji. Nisu toliko oštri. Ovdje su ljudi oštri ko britva. Ali su oni pakosni toliko, nego to sve tako je ovdje. Znači, ako vi dođete ovdje i budete malo drugačiji, ma ne ga pojede vas. Ono, to je tu tako normalno da je to nešto neviđeno. Ovdje vas ljudi uvijek će vas primiti, uvijek će vam dati sve, ali znači njihova vožnja i to sve je malo drugačije nego kod nas. I evo ga, vraćamo se negdje, što je sad izgleda smo malo nešto mašili, pa se moramo vraćati nazad, malo pa opet na last, sad ćemo ići. Ali opet ćete vidjeti više. Vidjet ćete normalno više malo Beograda i to je to. Tako, znači,
ljudi su ovdje jako dobri i daće ti srce, ali je ludnica, prezor što se tiče Bože, što se tiče Bočega, znači ono, kao i sve. I to vam je tu drugačije, i to vam je tu puštenije, i sve nekako malo drugačije. Tiče vožnje ovdje ludnice, znači toga ovdje, ovdje u Hrvatskoj ovako nešto nema, znači ovo je, znači samo ono, valjda u Beogradu moguće ovako nešto, jer ovdje vam je ono, normalno, dao se obilazi kroz neke ulice, trake i to sve, da je to nešto nema. I da svi voze kod divljaci, normalno. Mi smo nešto malo mašili pa smo se sad morali vratiti pa ćemo sad vidjeti kako to je sve odavde izgleda. Tamo neka gužvetina. Tu je još veća. Da, ludnice. Eto ljudi, pa ćete vidjeti, vidjet ćemo se kasnije, pozdravljam vas. Pozdrav. Ćao, Bokić. Bokić.